Dobar dan. Financijska izvješća nisu usklađena s glavnom knjigom računovodstva. Sve to ukazuje da su ta izvješća nevjerodostojna i u najmanju ruku upitna. I mi ćemo gradski proračun iz deficita prevesti u suficit, ili kako mi verimo, iz minusa u plus. Istovremeno, iako EU fondovi mijenjaju pojedine hrvatske gradove i općine, to se ne odnosi na naš Zagreb. Činjenice pokazuju da ekonomski, društveno, politički neobjašnjivo, nedovoljno sudjelujemo u tim projektima. Zagreb je do sada uspješno proveo EU projekte u iznosu manjem od 2%, a trenutno je u provedbi opet skromnih 4,5% od ukupno raspoloživih sredstava za Hrvatsku. Dakle, u siječnju sastali smo se, predsjedništvo odlučilo da ćemo ići u formiranje radne skupine. Radna skupina je izašla sa 50-ak suradnika s ovim materijalom koji se na nekih 130 stranica bavi svim ključnim temama koje kao problem u razvoju grada Zagreba i kao rješenje za budućnost razvoja vidi Domovinski pokret i nas troje kao tim. Kulturni identitet koja zanemaruje naše kulturne ustanove, koja ima jasnu agendu financiranja udruga koje dobivaju golem novac, a zapravo potres je do kraja prokazao stanje naše kulture u našem gradu u kojoj više zapravo ni naši građani ne žele sudjelovati u onom broju u kojem zapravo naša tradicija to podrazumijeva. Svi sam čovjek, tako da s jednom krasnom ženom imam sedmero djece i u stvari, kako uvećem srcu, to je moje najveće životno postignuće. Ljubitelj sam prirode, dakle planinar od malih nogu, pa kasnije speleolog, gorski spašavatelj, član stanice Zagreba na GSS. Od rujna 1991. pristupio sam planinskoj sadnji Velebit kao dakle, dragovoljac Domovinskog rata. Mogu vam samo reći da trebamo sačekati rezultate izbora. Mi imamo kvalitetan tim i mi ćemo se potruditi predstaviti ljudima u sljedećih nekoliko tjedana ono što jesmo. Temeljne vrijednosti su određene i temeljnim aktima Domovinskog pokreta. Naš program, nadam se da ćemo uz pomoć vas medija kvalitetno iskomunicirati, građani će odlučiti. Onda ćemo sjesti i razgovarat ćemo sa svima, ne bih volio biti isključiv. Međutim, naravno da ideološki, vi znate da mi pripadamo desnom centru, da smo jedna stranka koja je vrlo konzervativna i da određene ideološke prijepore ne možemo samo tako lako prihvatiti. Međutim, uvijek ostaje takozvana projektna suradnja i ne vidim razloga da se oko nekih projekata kada su u pitanju i zelene politike o kojima je govorio profesor Dobrović i kultura o kojima je govorio dr. Lederer, pa u krajnjoj liniji sve ono što je na dobrobit socijalne politike, prometna politika, komunalna, dakle sve skupa ono što se tiče građana možemo sjesti sa svakim razgovarati, klupa u parku ona nije ni ljevica ni desnica.